Ja bih se osvrnula malo na početku još na statističke pokazatelje, jer zaista kada sagledamo predškolsku populaciju djece i kada vidimo koliko je djece uključeno u sustav predškolskog odgoja, odnosno oni koji to nisu, dolazimo zapravo do zastrašujućeg podatka. Kada bismo htjeli uključiti djecu od prve do šeste godine u sustav predškolskog odgoja i obrazovanja, u Hrvatskoj nedostaje ukupno oko 60.000 mjesta. To je zaista ogromna brojka i vlada sa svim svojim programima i kroz mjere ruralnog razvoja, ali i kroz mjere nacionalnog plana oporavka i otpornosti je zaista daleko od te brojke. Oni su se za cilj stavili doći kroz MPO do brojke od 22.500 djece, a koliko je kroz mjere ruralnog razvoja, odnosno konkretno kroz mjeru 741, ušlo djece u sustav predškolskog odgoja i obrazovanja, mi to ne znamo. Zašto ne znamo? Zato što po okončanju svih europskih projekata zapravo ne dobijemo podatke da li su se ostvarili planirani ciljevi. Tako znamo da je potpisano kroz sustav ruralnog razvoja 200 ugovora, odnosno da je financirano 200 projekata u ruralnim sredinama, ali ne znamo koliko je djece uključeno kroz te projekte, ne znamo koliko je odgajateljica zaposleno, ne znamo koliko su ekonomske cijene tih vrtića i zapravo ne znamo da li smo mi došli do nekoliko tisuća mjesta. Ono što zaista nedostaje jesu pokazatelji kojima bismo dobili odgovore na postavljena pitanja. Ono što znamo po pitanju programa MPO-a jest da je samo raspisivanje natječaja kasnilo godinu dana od najave, da je odluka o financiranju znači ispostavljena u prosincu prošle godine i da je kroz sustav MPO-a dakle, donesena odluka o financiranju za 255 projekata. Znači, kroz 255 projekata izgradnje, dogradnje, rekonstrukcije dječjih vrtića, mi bismo trebali do 26. godine doći do 22.500 mjesta. Da li ćemo do toga doći? Ja sada ovdje odgovorno mogu tvrditi da nećemo, zato što su mogli biti prijavljeni projekti koji zapravo još nisu niti isprojektirani, a kamoli ugovoreni postupci nabave, odnosno pokrenuta izgradnja. I ovo je podatak koji govori da moramo o toj temi javno govoriti i da danas kroz znači, širu raspravu na našem okruglom javnom stolu moramo doći do konkretnih zaključaka. Zahvaljujem.